Sljedeća grupa koja će nastupiti je The Swindle u sastavu mali vokal i gitara, Mićo gitara, Mimi bas i Nevolja bubnjevi. We'll be right back.
zemlja, tako nježna. Na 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 na. Minuta samo da namjesti kasu. Ovo nije okej s dvije kasu. Thank you.
Dobro večer. Čitao frke s ovom kasom, pičku mati. Sa grupama, svaka grupa ima 15 minuta. Najgora gitarijada u godini, najgora, ozbiljno. Nikad bolje neću niti biti, to sigurno. Nikad od Pule ništa, to garantiram. Sada ćemo malo preći na